Poštovane gospođe i gospodo, kolegice i kolege, dragi studenti, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas večeras u ime Hrvatskog instituta za povijest i svoje osobno, te vam zahvaliti što ste u ovolikom broju došli na predstavljanje knjige dr. Stipe Kljajića Nikada više Jugoslavija, intelektualci i hrvatsko nacionalno pitanje 1929. do 1945. U knjigu objavio je Hrvatski institut za povijest 2017. Budući da će vam u knjizi govoriti predstavljači profesor dr. Ivo Vanac te dr. Marija Garev, koji su ujedno uz Davora Kovačića recenzenti ove knjige, a na kraju će vam se naravno obratiti i sam autor, meni je pripala ugodna zadaća da vas uvodno upoznam sa znanstvenim putom dr. Stipe Kljajića, odnosno da vam ga ukratko predstaviti. Diplomski studij jednopredmetne povijesti na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu Stipe Kljajić završio je 2007. godine, a već sljedeće 2008. upisuje poslijediplomski studij moderne i suvremene hrvatske povijesti u europskom i svjetskom kontekstu na istom fakultetu. Tijekom 2009. kao vanjski suradnik radio je na projektu Ratni zločini i poštenje nad hrvatskim građanima potkraj i neposredno nakon Drugog svjetskog rata pod pokroviteljstvom Državnog odvjetništva Republike Hrvatske i Hrvatskog državnog arhiva. U ožujku 2010. dr. Kljajić dolazi na Hrvatski institut za povijest, zapošljava se kao znanstveni novak na projektu Nezavisna država Hrvatska 1941-1945. sociokulturni komunikacijski aspekti koji je vodila doktorica znanosti Nada Kisić-Kolanović, koja je usmjerila svoga novaka prema temi koja je znanstveno obrađena i u knjizi koju vam danas predstavljamo. Od tada je istraživački interes Stipe Kljajića usmjeren prema hrvatskoj intelektualnoj i kulturnoj povijesti u vrijeme Kraljevine Jugoslavije i Nezavisne države Hrvatske, a rezultat toga interesa bila je doktorska disertacija pod naslovom Intelektualci i hrvatski nacionalizam 1929-1945. koju je 2015. obranio na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Knjiga Nikada više Jugoslavija, intelektualci i hrvatsko nacionalno pitanje nastala je na temelju navedene disertacije, no u odnosu na nju u znatnoj je mjeri dopunjena i dorađena rezultatima do kojih je dr. Kljajić došao radom na znanstvenom projektu Hrvatska u 20. stoljeću, modernizacija u uvjetima pluralizma i monizma, koji vodi dr. Zdenko Radelić, a financira Hrvatska zaklada za znanost. Svakako treba istaknuti da je dr. Kljajić od 2016. suradnik i istraživač na europskom međunarodnom projektu koji vodi doktorica Teodora Šeprnadić pod naslovom Karić povezivanje zbirki kulturne baštine iz doba socijalizma u okviru programa Obzor 2020. Taj projekt ostvaruje se u suradnji s prestižnim znanstvenim institucijama iz 9 europskih država. Rezultate svog višegodišnjeg znanstvenog istraživanja povijesti hrvatske inteligencije u turbulentnom i iznimno dinamičnom razdoblju od 1929. do 1945. dr. Kljajić okrunio je ovom knjigom koja predstavlja do sada najcjelovitiju obradu navedene teme, odnosno ona je uistinu prvi pokušaj sveobuhvatnog i sustavnog istraživanja i analize djelovanja hrvatskih intelektualaca u navedenom razdoblju, što je u konačnici rezultiralo novim spoznajama o intelektualnim kretanja u hrvatskom društvu toga vremena. U tom smislu, ovo djelo, s jedne strane, predstavlja važan korak u hrvatskoj historiografiji, to naravno korak naprijed, dok je s druge strane ujedno i poticaj za nova istraživanja ove doista izuzetno zanimljive i izazovne teme. Vjerujem da će knjiga Nikad više Jugoslavija pobuditi zanimanje znanstvenika koji se bave povijesti 20. stoljeća, a kojima je prvenstveno i namijenjena. Međutim, vjerujem da će isto tako zainteresirana biti i šira javnost koja se uvijek zanima za teme toga vremena. Na kraju, sve vas još jedanput srdačno pozdravljam u Zlatnoj dvorani Hrvatskog instituta za povijest i zahvaljujem vam se što ste svojim dolaskom uveličali predstavljanje ove knjige. Hvala vam na pažnji i riječ prepuštam predstavljačima. Gospođe i gospodo, knjiga koju večeras predstavljamo omeđena je početcima dvaju jugoslavenskih diktatura te usponom i trenutnim padom jedne hrvatske političke struje
koje unatoč prešućivanjima i iskrivljavanjima, ipak na kraju, ako naravno ima kraja, pobjedila. Danas je teško dozvati vrijeme kad je većina hrvatske društvene elite bila politički jugoslavenska, a ipak je prije stotinu godina, točno stotinu godina, takvo raspoloženje itekako prevladavalo. Prije 73 godine ono je potvrđeno komunističkom revolucijom koja je na vlast donijela jednu novu hrvatsku elitu, također u suštini jugoslavensku. Moglo bi se reći da je Hrvatsko 20. stoljeće priča o odumiranju jugoslavenstva u hrvatskim društvenim elitama, ali i u posve običnim hrvatskim sredinama, da pače u svijesti svakog običnog hrvatskog čovjeka. Zato smo tako osjetljivi na temu jugoslavenstva i često gnjevni kada se čeprka po toj nezacijeljenoj rani, kao što se često protiva raznim neopreznim udrijašima. Da, Hrvati su vulgarno govoreći, samo vulgarno govoreći, izmislili jugoslavenstvo. Ne samo to, oni su opet vulgarno govoreći izmislili panslavenstvo, ilirstvo, slovinstvo i mnoštvo drugih sredstava za umirenje u beznadnim trenucima naše povijesti. Ali su se redovito razočaravali. Možete se tome rugati, poput recimo Krleže koji je 1926. napisao kako bi, citiram, hrvatska vjera najnovijeg datuma u Europu, u svijet, u Wilsona, u Ženevu, u London, u etiku, u memorandume, u sporazume, u protokole, u nagodbe i u plebiscite, bila naivna već po iskustvu krvave periode 1914. 1918. Nije baš tako smiješno. Ili fenomen možete istraživati jednako kao što se možete rugati hrvatskim samosvojnim iluzijama i nakanama ili pronaći njihov unutarnji smisao i logiku. Monografija Stipe Kljajića pokušava ovo drugo. Zato je sam poduhvat i tekako dobrodošao. Doduše, okolnosti su bile takve. U vremenima jugoslavenskog monopola, u vremenima besjeda na Jasikovcu, ako se to tako sjeća, tako tipično za razdoblje propadanje Jugoslavije, Bogdan Radica je u emigraciji neprestano poticao izbjegle pripadnike ustaškog pokreta, nacionalista općanito, da napišu svoju povijest, da objasne svoje razloge, svoje korake. Bilo je par takvih pokušaja. Jere Rab Jareb je 1960. objavio svoj osvrt na Mačekovu autobiografiju u kojoj ćete naći i ove rečenice vezane uz omladinska i šira gibanja 30. godina, što je na neki način leitmotiv Stipine knjige. Citiram, razdioba među mladeži, tada se je provodila na alternativi Jugoslavija, samostalna hrvatska država. To je njena bitna karakteristika. Čini mi se da je ovaj hrvatski državotvorni pravac bio svojstva cijelokupnoj hrvatskoj mladeži, formiranoj 1929. do 1941. bilo da se ona kasnije organizirala i djelovala u ustaškim, HSS-ovskim ili komunističkim redovima. Slušajte citat. Takvu informaciju nećete dobiti u većini tumačenja 1930. godina iz vremena komunističke Jugoslavije, bolj s obzira li riječ o krtaličevskim domišljanima ili o mnogo sofisticiranijoj literaturi. Usput rečeno, Stipe Kljajić ne podržava ovo drugo tumačenje u smislu da pronalazi mnogo kompliciranije objašnjenja za ovaj fenomen. Naravno, mnogo toga je nadoknađeno nakon 1990. godine. No, ako je riječ usko govoreći
pod naslov ove knjige. Dakle, intelektualci i hrvatsko nacionalno pitanje od 29. do 45. godine, nema dvojbe da je ovo važno poglavlje naše povijesti 20. stoljeća tek sad dobilo svoju prvotnu obranu. Kljajić je pokazao ključne ideje raznih političko-intelektualnih tavora, no posebno je važno uočiti kako je studenome 1934. godine Augustu Zarec izvijestio Milana Gorkića, da je na udar diktature trebalo reći što da se radi, citiram Cezarca. Pokazalo se da su od prvog momenta znale što im je činiti samo dvije stranke, komunistička i tada još vrlo slaba pravaška grupa Pavelića, koje su svaka na svoj način preuzele na se aktivnu borbu protiv diktature, dok je naprotiv seljačka stranka pokazala samo sva znake panike koje su i kroz dulje vremena osudili na pasivnost sušetacima. Dakle, trenutak je bio povoljan za radikalne mjere koje će se pretočiti u radikalne politike, premda u početku ne i u međusobne sukobe. Oni će doći kasnije, svakako tijekom Drugog svjetskog rata. Notorna je činjenica da je vrlo teško predstaviti generacijske portrete, makar u iznimnim vremenima. Jonathan Spence u svojoj knjizi Vrata nebeskog mira napisao je kako njegov opis života, što su oblikovali kinesku revoluciju, nije grupna biografija, onako kako se često primjenjuje, jer je svaki život posebno i predstavlja sučeljavanje s posebnim izazovima koji opet vode posebnim odazivima. Tako bi slučaj u ovoj knjizi. Dileme vezane uz niz intelektualnih pitanja iz 1930. godina dobili su svoje pojedinačne odgovore u nizu markantnih ličnosti. Putanje, recimo, Filipa Lukasa i Mirka Kusnikolaje, koliko god različiti, gotovo nespojive, pa i generacijski, dio su vrlo osobnih odaziva na opće dileme. Zapravo, Kljajić je posebno uvjerljiv kad iznosi detalje intelektualnih biografija, individualne stavove o raznim pitanjima, lomove u svijesti suvremenika, te vrlo zanimljive posljedice takvih stanja. Želio bih upozoriti na još jednu okolnost. Stipe Kljajić ima stav, ali nije dogmatičan. Potištenosti koje nas mogu obeshrabriti mnoštvom primjera iz naše suvremene historiografije, gdje su na djelu mnogi autori apriornih stavova, takve potištenosti ovdje jednostavno nema mjesta. Sama činjenica da Kljajić o hrvatskoj nacionalnoj koncentraciji piše kao pluralnom pojam, da pronalazi pluralizam mišljenja tamo gdje se to teško može očekivati, govori u prilog njegovoj otvorenosti. Ne moramo se s njim složiti da su razni fenomeni iz ovog razdoblja dio onoga što on naziva konzervativnom revolucijom, jer procesi nisu bili čuvateljski. Ali moramo priznati da je otvorio niz novih pitanja koja zahtijevaju dokumentirane i argumentirane odgovore. Vrlo su važni autorovi zaključci o paradoksu da su, citiram, fašizam i nacionalsocijalizam imali lijeve socijalističke i antiklerikalne korijene, a hrvatska nacionalna misao napajala se liberalnim pravaštvom i katolicizmom kao važnim čimbenikom u razbijanju legitimiteta jugoslavenskog nacionalizma. Sušetak citata. Jednako tako, važan je njegov zaključak da su protujugoslavenstvo, protusrpstvo i protukomunizam postali kao rezultat ovih promjene iz 30. godina bit hrvatskog nacionalizma. Zato je
svaka liberalizacija pod komunizmom vodila u rasulu jugoslavenske države, što zapravo potvrđuje karakter nove vlasti od, kako Pejić kaže, aristocida 1945. godine do kraja druge jugoslavenske države 1991. godine. Nije dobro učitavati sve elemente prošlosti u suvremene dileme. Ipak, jasno je da odgovore mogu dati samo jednako tako dokumentirane i argumentirane knjige, kao što je ova knjiga koja je pred nama, koja, moram još jedan put podcrtati, predstavlja jedan izuzetno važan doprinos. Nacionalističkih intelektualaca prema drugim skupinama.
utjecaj na tijek, dakle, onoga što se je događalo, pa konačno reperkusije tih jugoslavenskih ideja na neki način dan danas osjećamo. Tu nam predlažu dolaze različiti likovi poput jednog Đure Vilovića, Viktora Novaka i drugih ljudi, nekakvi njihovi razvojni putevi, primjerice u slučaju sa panom Đurom Vilovićem, pa mi je zanimljiv taj put, njegov put od čovjeka pravašnjeg shvaćanja, što bi bio katolički svećenik, do jugoslavenskog nacionalista i na kraju do srpskog nacionalista, bliskog suradnika Draže Mihajlovića, da pače vođe prvo međuneravnodarskog pokreta, koje je iznijetao zapravo jednu novu zanimljivu, da kažemo, simbiozu, njegov jedan spis iz vremena rata, zapravo jedna krivotvorina, kasnije je došla u ruke drugog jugoslavenskog nacionalista Viktora Novaka i poslužila kao jedna temelja čuvenog velikog zločina ili magnum krimina Viktora Novaka. Dakle, puno je tu tema o kojima se još može istraživati. Puno je stvari koje su već istražene i držim da je ova knjiga zapravo nestrpno vrelo tih tema, tih problema koje je kolega uspio na ovaj jedan način načeti, ukazali na vrijednost istraživanja takvih tema i vjerujem da je potaknuo da će potaknuti novi na dalje istraživanje. Evo, toliko da je zapravo. Čuvena pojava koja se nalazi u radikalnom otklonu od visokih
na kojima je nastajala i razvijala se akademija i sveučilišni život. Tako dolazimo do toga da se tamo gdje se stoljećima njegov duh slobode i ljubav za istinu sada zatiru te dvije nepojive metafizičke kategorije. Jer bez slobode ne može biti istina, a isto vrijedi obrnuto. Vrhunac destrukcije akademske ustanove ogleda se u krajnjem relativizmu koji danas zahtjeva kritičko mišljenje, kritički misliti, na što god to znači, a odbacuje traganje za istinom jer ona više kao takva ne postoji. Međutim, takav stav ima razorne i pogubne posljedice što se očituju u nevjerojatnom srozavanju intelektualnih standarda, u poplavi pseudoznanosti i antiintelektualizmu. Mislim da je ovo jedna od žarišnjih točaka aktualne krize našeg doba, koja se konačno sastoji u tome da je svijet učilišta i akademije pronevjerio svoj iskonski poziv, onaj poziv koji su mu dali njegovi očevi utemeljitelji, da bude ponizni tražitelj istine o stvorenju i stvoritelju. Tema knjige, zbog svoje iznimne važnosti i zbog toga što se o njoj nije moglo pisati tijekom gotovo 50 godina, jer je to bila svojevrsna crna legenda, imala je veoma zanimljivu pozadinu kulturnu povijesti hrvatskog naroda prošlog stoljeća. Naime, 1985. godine, u vrijeme kada je prva generacija hrvatske političke emigracije već bila na izmaku životnih snaga, Bogdan Radica, pisac i novinar, zamjerao je u jednom svom pismu, o čemu je profesor već natuknuo, upućenom iz New Yorka u Barcelonu, Vinku Nikoliću, uredniku Hrvatske revije, zašto njegova nacionalistička generacija nije napisala jedno sintetsko djelo znanstvenog karaktera o tome što je i kako razmišljala hrvatska inteligencija u periodu između 1929. i 1945. Malo potom je u zemlji bježeni povjesničar Stanko Lasić dodirnuo ovu temu pišući svoje studije o Miroslavu Krdiću. Godine 1989. usustat velikih povijesnih promjena, raspada Jugoslavije, propasti komunističke ideologije i nadolazećeg hrvatsko-srpskog rata, Lasić se iz jedne privilegirane pozicije kao čovjek establishmenta usudio dokinuti damnacije memorije koji je vladao nad ovom generacijom za vrijeme diktature jugoslavenskih komunista. Zbog toga je pretrpio žestoke napade od onih koji su htjeli biti čuvari jednodimenzionalnog pogleda na hrvatski intelektualni život prošlog stoljeća, među kojima se isticala nekadašnja povjesničarka ovog instituta Zorica Stipetić. Lasić je sugerirao njoj i kulturnoj sceni ondašnje Socijalističke republike Hrvatske sljedećim riječima. Povijest je, međutim, citiram, gorko pravilo, ona je ove i njima slične demokrate izbrisale iz hrvatske književne povijesti, ona će i kad tad u nju raditi. Što prije to bolje, jer su ovi pisci drvo hrvatskog književnog stabla i bez njih to stablo ostaje okrenjeno. U vezi sa svim prethodnim rečenim, nadam se da je barem donekle ova knjiga zadovoljila ondašnje radične primjedbe Nikoliću i Lasićeva prežetivanja da je prijeko potrebno postići integralni pogled na hrvatsku intelektualnu i kulturnu povijest 20. stoljeća. Zašto naslov više Jugoslavije? Pitali su me mnogi ljudi. Moram reći da naslov ne nosi u sebi nikakvu aktualnu političku poruku, nego po mome sudu najbolje opisuje i sažima misli i poruke one generacije hrvatske inteligencije što ste istakla u borbi za hrvatsku državu u razdoblju od 29. do kraja Drugog svjetskog rata, pomalo naslov nosi u sebi i dozu određene ironije, budući da je 45. ponovno obnovljena Jugoslavija, ali ovoga puta ne kao građanska, već kao država marksističkog rata kuća. S druge pak strane, jugoslavenska ideja obilježila je hrvatsku povijest 20. stoljeća kao niti jedna druga. Zbog toga slobodno možemo kazati da je 20. stoljeće jugoslavenska dionica hrvatske povijesti. Tako je ta ideja dominirala političkim i kulturnim životom hrvatskog naroda počevši već od prvih godina toga stoljeća, kada se kulturni nit o zajedničkom podrijetku Južnih Slavena preobrazio u političku ideologiju kojom je jugoslavenstvujuća hrvatska inteligencija odbacila srednjovjekovne tradicije državnog prava i pripravila putove za izgradnju prve jugoslavenske države. Od tada pa sve tamo do konca istoga stoljeća dominirala je ta ideja sve do onoga vremena kada se druga jugoslavenska država raspala u krvi i plamenu, uslijed čega je jugoslavenska ideja kao nositeljica političkog toga političkog projekta završila u podarnici povijest. Sad bih sam kraju, nakon ovoga kratkog osvrta, izrekao neke zahvale. Prije svega zahvaljujem se članovima svoje obitelji, bez čije neizmjerne ljubavi i podrške teško da bi bilo i ove knjige. Hvala na razumijevanju za specifične potrebe ovoga posla koji je tražio enormno mnogo vremena i mnogo odricanja.
njihova je nevidljiva žrtva, snažno utkana u ovo djelo, prije svega supruzi Heleni, majici Mari i sestri Aniti, koje stoju biti kao pozadnje svega ovoga. Najviše mi hvala i zahvala. Zatim zahvaljujem se upravi instituta na čelu sa teljicom, doktoricom Jasnom Turkar, i zahvaljujem doktoru Dadeliću na ukazanom povjerenju i punoj slobodi koja mi je dana u radu. Duboko se nadam da sam im se ovom knjigom na pravi način odužio. Također, zahvaljujem se i svim drugim kolegama institutu zbog iznimno pozitivne atmosfere i kolegijalnog odnosa, zbog čega smatram da je bila privilegija raditi u tijeku proteklih 8 godina na ovom institutu. Moram posebno istaknuti moje kolege iz projekta Kuraž, na čelu s doktoricom Tamušem Bernardić, koji su u posljednje vrijeme pokazali puno razumijevanja za moje obveze u koje knjige i slobodili me mnogih tereta. Nadam se da će vratiti dug i najviše se i vama zahvaljujem na to strpljivost i razumijevanje. Puno ste pomogli da uspije čitav ovaj projekt. Zatim, moram spomenuti moga dugogodišnjega prijatelja i kolegu doktora Ivana Boticu sa Staroslavenskog instituta, s kojim se poznajem od najranijih studentskih dana, koji je dao izniman obol u uređivanju knjige kroz brojne korisne sugestije i intervencije. Također, drago i poštovano kolegi Mariju Jarebu, koji je uvijek bio na raspolaganju i koji mi je dao brojne fotografije u ovoj knjizi i svoje bogate zbirke koje on posjeduje. Za estetiku ove knjige zaslužen je jedan samozatajni čovjek, ne znam je li među nama, Siniša Kolar. On je pretočio moje vizije, dakle, djelo, on je kreirao, dakle, izgled ove knjige. Mislim da je Siniša na sjajan način povezao sadržaj s vizualnim knjige. Još jedan iz grada ljudi koji su bili u pozadini svega ovoga, a koji bi volio izvući na svjetlo dana, je profesor Petar Bagarić, koji je nas da je među nama. Dragi prijatelji, s kojim sam proveo sate i sate razgovora svih ovih godina prilikom istraživanja pisanja rukopisa, ti su naši dijalozi učvrstili mnoge moje spoznaje koje sam iznio u ovoj knjizi. Sve one koje nisam spomenuo, a pridonio su u ovoj knjizi na razne načine, također im zahvaljujem, neka mi ne zamjeriš da nisam zbog ograničenog prostora sve mogu spomenuti. Neke sam spomenuo u prigovoru knjige, u ostalom ne mora se ni sve javno znati. I na kraju, zahvaljujem se svima vama koji ste došli na predstavljanje ove knjige i što se svojim prisutnošću uveličali ovaj događaj. Kao autor bih vam zaželio da vam bude užitak čitati ovu knjigu. Nadam se da je ovaj moj prvijenac tek početak i da ću u buduće nastaviti s pisanjem novih dijela iz hrvatske povijesti 20. stoljeća, osobito one koja se tiče povijesti hrvatske inteligencije. Što da kažem, najljepša vam hvala na pozornosti i dolasku. Dolje na izlazu, na povrti, možete kupiti knjigu 100 kuna promotivna cijena, znači kad idete na izlazu, znači ne idete kao izlaz, znači u koji ćete dobiti knjigu. Sad bih vas zamolio,